Ovog vikenda Split je posjetio hrvatski zastupnik u Europarlamentu, Davor Ivo Stier. Iskoristili smo priliku i porazgovarali s njim o tome kako se aktualna politička situacija doživljava u Briselu. Gospodine Stier, gust raspored, u Splitu ste danas, niz sastanaka sa studentima, sa umirovljenicima, s poduzetnicima. Koja su njihova očekivanja i što njih točno zanima? Pa evo, i danas u Splitu kao i u drugim gradovima diljem Hrvatske uglavnom mlade najviše zanima kako doći do posla, kad ćemo osjetiti da to članstvo u EU nam donosi neke opipljive rezultate, kad će se bolje živjeti. I to je naravno nešto što moramo mi uzeti u obzir i u objašnjavanju što radimo u Europskom parlamentu, kako EU može pomoći. Prvenstveno to znači govoriti o tome kako smo u Europskom parlamentu donijeli program Jamstvo za mlade, kako su se osigurali 6 milijardi eura diljem EU, 60 milijuna za Hrvatsku za ove dvije godine, upravo za zapošljavanje mladih, ali kako će se uložiti i kroz projekte kao što je Horizont 2020. u nove tehnologije koje onda mogu povećati konkurentnost i otvoriti nova radna mjesta za mlade. Dakle, ako bi govorili o tome koje su glavne teme, onda to je posao, pa onda nakon toga posao i opet posao. To je glavno. Hrvatska mora, kao i ostatak Europe, vratiti proizvodnju. Nema te zemlje koja je izašla iz krize bez proizvodnje. Ne možemo živjeti samo od trgovine i od uvoza. Moramo početi sa proizvodnjom i u Hrvatskoj na puno većoj razini. I tu EU nam može pomoći, pogotovo u povećanju konkurentnosti, u prilagodbi globalnoj ekonomiji, u strukturnim reformama i ulaganjima u nove tehnologije. Kad pričamo o proizvodnji, većina poduzetnika i poduzetničke snage okreće se fondovima iz EU. Kako je stanje tu, koliko Hrvatska upravo uspjeva izvući iz EU i hoće li biti boljitka po tom pitanju? Dakle, europski fondovi mogu nam biti i doista jesu jedna velika pomoć, ali ono što je bitno isto tako je da Hrvatska iskoristi i jedno jedinstveno slobodno tržište od 505 milijuna stanovnika, da iskoristi i nove potencijale koje digitalna internet ekonomija donosi. Na primjer, evo, za par godina 50% svih transakcija u EU bit će preko interneta. Od 10 butelja vina koje se prodaju u EU, jedna se već prodaje preko interneta i trend je rasta. Prema tome, to su neki indikatori nove ekonomije koje se Hrvatska može i mora prilagoditi, zato ti fondovi prvenstveno bi se trebali i za to koristiti, da povećamo konkurentnost i da educiramo naše ljude da budu i konkurentni u tom tržištu, da mogu se nositi sa novim tehnologijama. Naravno, tu još jedna stvar je izuzetno bitna, to je reforma i kreditnog sustava. Danas u Hrvatskoj ne možete dobiti kredite pod istim povoljnim uvjetima kao što imate na primjer u Njemačkoj. I mi doista želimo i bankovnom unijom u EU i taj dio otvoriti, da se financijski sektor također prilagodi i da kreditira proizvodnju. Jednostavno, to je način na koji možemo izaći iz krize i vratiti se jednom valu rasta i otvoriti nova radna mjesta. Izvješće MMF-a zadnje nije bilo baš povoljno za Hrvatsku, isto tako kažu, svjedoci smo rebalansa, novog rebalansa proračuna. Kako Brisel gleda na trenutnu financijsku situaciju u Hrvatskoj? Pa evo, Brisel je svoje i rekao, komisija je bila jasna u tome koliko nedostaje kapacitet za strukturne prilagodbe. Dakle, tu se mora jako puno i više raditi u tom smislu. Hrvatska jednostavno mora povećati svoju i konkurentnost, naravno, i smanjiti deficit. Taj dio konsolidacije se mora učiniti, no s druge strane sama konsolidacija nije dovoljna ako nema i proizvodnje. Zato je potrebna jedna nova i industrijska politika. Evo, mi smo i u Europskom parlamentu donijeli prije negdje mjesec dana jednu rezoluciju o reindustrializaciji Europe. To je upravo poruka i za Hrvatsku. Trebamo se ponovno vratiti proizvodnji, reindustrializirati, jednostavno otvoriti nova radna mjesta kroz to da će se i nove vrijednosti stvarati u Hrvatskoj. U Hrvatskoj se za sada šapuće, ali sve glasnije i glasnije. Jedna sintagma, evo, urednik Glasa Koncila je nedavno spomenuo i Milan Bandić isto tako je spomenuo, izraz tehnička vlada. Navodno će Brisel tražiti uspostavu tehničke vlade u Hrvatskoj. Što vi mislite o tome i koliko ima istine u tome? Pa svaka vlada uvijek je politička, ali više ne prolaze političari opće prakse. Dakle, doista potrebno je spojiti i
političku volju, ali i stručnost u tome što se radi. Dakle, na svim područjima, nije to samo u ekonomiji, ali naravno prvenstveno na tom sektoru. Svaka vlada po definiciji, po našem ustavu, ona ima političku odgovornost i bez obzira da li je to stranački ili nestranački političar, odnosno ministar, on je uvijek političar i preuzima političku dužnost i mora koristiti tu političku moć za opće dobro. Ali uz to naravno je potrebno da bude i stručan. Dakle, to je jedna kombinacija koju evo i mi u HDZ-u želimo poručiti da smo spremni u tom smislu da imamo kadrove koji ne samo zbog toga što su članovi HDZ-a nego što dobro poznaju u Europu ili što dobro poznaju prilike ovdje u Hrvatskoj pa mogu onda ponuditi jednu novu nadu našim građanima. Kako EU komentira situaciju u Ukrajini? Kakav je stav, imali novosti po tom pitanju? Pa EU je donijela zaključke na samitu gdje su premijeri s jedne strane donijeli niz odluka, a neke su i najavile. Ukoliko se ne uspostavi u vrlo skoro vrijeme jedan dijalog između Moskve i Kijeva, onda će se ići i prema sankcijama, ciljanim sankcijama prema dužnosnicima iz Ruske federacije. Ono što je jasno jest i što se mora reći da je ruska intervencija protivna međunarodnom pravu, da je to doista jedna agresija, jedna okupacija i da Europska unija stoji iza teritorijalne cjelovitosti Ukrajine. Ukrajina ima jednu stratešku važnost za stabilnost na europskom kontinentu. Koliko bismo se igrali sa micanjem granica, to bi jednostavno dovodilo do opće destabilizacije i zato Europska unija želi jedan odgovoran, rekao bih, pristup od strane ruskih vlasti, da otvori što prije dijalog sa Kijevom, a i da isto tako s ruske strane se podrži teritorijalna cjelovitost Ukrajine. To je izuzetno važno i na tome će Europska unija naravno inzistirati. Evo, s moje strane, ja sam i u vanjsko-političkom odboru rekao kako vidim doista sličnosti u načinu na koji je Putin reagirao i zlorabio položaj ruskofonske manjine s onim što se dogodilo i na ovim prostorima 90. godina kad je Slobodan Milošević zlorabio pitanje srpske manjine da bi lansirao agresiju. Naravno, Rusija nije Srbija, prilike su različite, ali taj šablon jednostavno ima sličnosti i prema tome trebamo naučiti lekcije. Europa tada nije znala dobro odgovoriti. Vrijeme je sada da i Europa i Sjedinjene Američke Države također kao naš saveznik imaju jedan čvrst odgovor, ali naravno u traženju jednog dijaloga u kojem će evo i Rusija otvoriti taj kanal komunikacije prema Kijevu i sačuvati teritorijalnu cjelovitost Ukrajine.